Now, what do you make of this next story? An investigation has begun into a claim that something strange came out of the skies and landed in the Welsh village of Broadhaven near Haverford West. Whatever it was spotted three times by children from the local school. And now their reports are being investigated by the British Unidentified Flying Objects Research Association. Now, the children say the object had a large dome, it was cigar-shaped and was silver in colour. Well, to find out more, I've just been on the phone to their headmaster, Mr. Llewellyn. I know that 16 children saw it. And did they all see the same thing, do you think? There's a common core of similarity between all their descriptions. I got them to draw and to write what they saw. And do you believe it? I believe that they saw something which is not common in the environment in which they saw it, but whether they've interpreted correctly, I wouldn't know. Postoji jedna neobična poveznica između NLO-a, škola i dječjih igrališta, to jest mjesta gdje se nalazi veliki broj djece. Takva mjesta koja su očito iz nekog razloga postala jako zanimljive lokacije za posjete ovakvih letjelica su i izvor jednih od najbolje dokumentiranih UFO slučajeva u povijesti. I danas govorimo o jednom takvom slučaju i skupini djece koja su svjedočila nečemu zaista fantastičnom. Dobrodošli na Balkan UFO kanal. U malom velškom selu u zapadnom Velsu 1977. godine dogodio se jedan jako zanimljiv incident kojim je sudjelovalo 16 djece u dobi od 10 godina. I kada istražujete povijest NLO-a na ovom području, incident u ovoj školi je samo vrh ledene sante koja se na tom području dogodila 1977. godine, gdje se u samo godinu dana dogodilo 10 bliskih susreta i to različitih svjedoka sa neobičnim letjelicama, ali i bićima iz tih letjelica koja bi slijetala na tom području. 4.2.1977. godine dogodio se najpoznatiji slučaj. Usred bijela dana i to u blizini školskog igrališta Broadhaven osnovne škole, 16 djece svjedočilo je slijetanju nepoznate letjelice koju su opisali kao duguljasti objekt u obliku torpeda, cilindra ili jako poznatog oblika cigare. Kratko nakon pauze za ručak i prije popodnevne nastave, ova djeca su vidjela ovu letjelicu kako slijeće u obližnju šumu. 6 djece čak tvrdilo da je vidjelo i dvoje bića koja su izašla iz ove letjelice te promatrala prirodu i tlo oko njih. Ova bića bila su obučena u srebrna odijela i prema izjavama ove djece imala su neobičajeno izdužene uši. Letjelicu su opisali kao metalni i sjajni objekt srebrne boje koji ispuštao zvuk vibrirajućeg šuma i objekt na čijoj se sredini nalazila kupola koja emitirala svjetla raznih boja, od žute, naranđaste pa sve do crvene. I zapamtite ove opise letjelice, ali malo kasnije ću vam pokazati neke jako zanimljive fotografije nastale godinama kasnije. Ova djeca vratila se natrag u školu i ispričala svoju priču profesorima kojim naravno nisu povjerovali. Ali 2 sata kasnije, objekt se i dalje nalazi u blizini ove škole, kojeg su zatim vidjeli i sami profesori. Profesori koji su opisali ovaj objekt kao sjajni ovalni objekt sa blago povišenom kupolom koji ispuštao vibrirajući zvuk. Imali su identične opise kao i ova djeca. Nakon samo nekoliko minuta, ovaj objekt se zatim podigao iznad razine drveća i nestao na nebu. Nekoliko profesora koje je svjedočilo ovom događaju u samu djecu je, zbog samog straha od društvene stigme, željelo ostati anonimno i nisu htjeli sa svojim imenima izlaziti u javnost te godine, ali djeca srećom po nas nisu imala takvih problema niti takvih briga, te su rado prepričala ono što su vidjela. Iako nažalost naravno nisu imali fotoaparate u sebe, ova djeca su imala svoje pamćenje. Pamćenje koje je jako dobro dokumentiralo ovaj objekt. A s obzirom da su imali ovakve fantastične tvrdnje, ravnatelj škole radi nešto jako zanimljivo i jako pametno, što obično rade policijski istražitelji i policijski detektivi. Razdvaja ovu djecu i zasebno ih ispituje o svom viđenju, te od svakog djeteta traži da zasebno nacrta ono što su vidjeli. Rezultati toga su bili
jako zanimljivi. Sva djeca koja su bila razdvojena crtali su i sjećanja jako slične stvari sa mnogobrojnim sličnim detaljima. Isti dan nakon što su djeca došla kući te ispričali svojim roditeljima što su vidjeli, mediji stupaju na scenu i šire ovu priču i rade senzaciju. Policija se također uključila u istragu te kratko nakon ovog događaja na područje škole stižu i UFO istraživači poput Randall Jonesa koji sa djecom radi intervju kojim ova djeca još jednom potvrđuju ono što su vidjela. Well, I saw the spaceship. I didn't see the man. The spaceship, it looked a cigar shape with a dome on it. And it had yellowy orange to red light on the top of it. How clearly did you see it? Well, I couldn't see its face because it was too far away. Now you say you saw a man as well, did you? Yes. And what about him? Well, he was too far away to be seen as well. My friend Philip here was trying to find a way over the stream and I was looking at the bushes up the top of the trees. And then suddenly the silver cigar-shaped object seemed to pop up from behind the bushes and trying to take off, then it disappeared again. Are you sure it wasn't perhaps just a helicopter or an aircraft from the airfield near here? A helicopter could land there, but that's private property over there. And if they landed there, they could be prosecuted. And with an aircraft, the only thing that could get in there was a Harrier. Were you frightened at the time? Yes. Why? Well, I thought there would be a whole army inside there or something. Nakon ogromnog medijskog interesa zbog ovog događaja kojeg su prenosile nacionalne novine i nacionalni televizijski programi, ravnatelj škole, Ralph Levelin, daje službenu javnu izjavu za medije. To vezano za ovaj incident. Izjavu u kojoj kaže da je pojedinačno razgovarao nakon incidenta sa svakim djetetom zasebno, te da vjeruje izjavama ove djece kako su zaista vidjela nešto što nikad prije nisu vidjela u životu, te da ne vjeruje kako bi grupa djece ove dobi bila sposobna za takvu sofisticiranu prijevaru. Idući dan istraženo je mjesto na koje je navodno sletio ovaj objekt. Ako je bilo tragova na tlu, kiša koja je padala tu prethodnu noć je isprala te tragove. Jedina čudna stvar na tom području bio je nagnuti i oštećeni telegrafski stup koji se nalazio na točnom mjestu gdje su djeca tvrdila da se nalazila i letjelica koja je sletila. Ovaj slučaj do današnjeg dana ostao neobjašnjiv i što se mene osobno tiče, ja apsolutno vjerujem u svjedočanstva ove djece i to ne iz razloga kako neki ljudi vole napisati u komentarima ispod sličnih slučajeva o kojima smo već govorili. Ljudi koji vole napisati ovakve stvari. Djeca ne lažu, djeca su iskrena kod ovakvih stvari. To naprosto nikad nije bila istina jer sva djeca lažu i sva djeca muljaju od svoje najranije dobi. U toj dobi sva djeca ponekad fantaziraju i ponekad lažu, ali stvar je u tome da su u toj dobi većina njih jako loši lažovi jer naprosto nema iskustva o lažima i takve laži je jako jednostavno razotkriti i dan danas klasično policijsko ispitivanje se svodi na razdvajanje kriminalne skupine od više ljudi recimo te uspoređivanje njihovih priča gdje se lako ustanove nepravilnosti u priči. Te se zatim slabije pojedince malo pritisne gdje je pitanje vremena kada će se najslabija karika popustiti i razotkriti prijevaru. I pazite, ovdje govorimo o odraslim ljudima. Ovakvu veću skupinu djece i njihovu fantastičnu priču i svjedočanstvo bi bilo izuzetno lako razotkriti gdje bi pojedinci od straha jednostavno propjevali kao ptičice kada bi ovakva priča bila izmišljena. Ali ova djeca su ostala čvrsta u svojim stajalištima i onome što su vidjeli. To ne samo tad dok su bili djeca nego i dan danas kao odrasli ljudi nakon više od 40 godina kada govore o svom iskustvu iz djetinjstva. Stoga ovo ostaje nerazjašnjen slučaj i dan danas.
ali nevjerojatan dokaz neobičnog susreta sa nečim nerazumljivim za većinu ljudi i pogotovo djece. A s obzirom da nemamo fotografije ovog objekta iz 1977. godine, nego samo priče i skice ove djece, njihovi opisi i njihove dječje skice iz 1977. godine su me podsjetile na jedan jako zanimljiv slučaj koji se dogodio desetljećima kasnije, to 2010. godine u Kini. Države iz koje jako rijetko dolaze takve informacije, ali 2010. godine dogodilo se nešto što je putem interneta pobjeglo van granice te postalo svjetska vijest. 14.7.2010. godine nepoznati leteći objekt se pojavljuje iznad kineskog grada po imenu Hangzhou, zbog kojeg se zatvara Shioshan aerodrom, zbog čega se otkazuje i preusmjerava 18 letova u druge gradove. Te ovaj aerodrom bio zatvoren na punih sat vremena i to zbog neidentificiranog letećeg objekta. Ogroman broj civila i stanovnika ovog grada je vidio ovaj objekt i fotografirao ovaj objekt. Ali podsjetimo se kratko 1977. godine i opisa letjelica od strane ove djece. Duguljasti, sjajni i metalni objekt u obliku torpeda, cilindra i klasičnog oblika cigare sa središnjom kupolom na kojoj su između ostalog titrala svjetla crvene boje. To pokazuju skice i opisi ove djece. 2010. godine iznad Kine pojavilo se ovo. Često se ljudi žale na loše UFO fotografije, žele slike sa više detalja i onda kada to dobiju, poput ovih fotografija, brzo to zaborave i onda opet kažu, nema nikakvih dokaza. Ova letjelica snimljena iznad kineskog grada Hangzhoua me svojim izgledom neodoljivo podsjetila na opise djece koji se dogodili 33 godine ranije. I ako vas zanima kako izgledala ta letjelica pored osnovne škole u Walesu 1977. godine, mislim da ove fotografije to možda i najbolje opisuju. A što je točno ova pojava i što je točno ova letjelica i čija je, to su ona standardna pitanja na koja nažalost nemamo precizne odgovore. Jer Broadhaven incident je samo još jedan u nizu incidenata koji uključuju osnovne škole. Jer do sad smo govorili o Ariel školi u Zimbabveu, govorili smo o Vestal školi u Australiji, govorili smo i o Voroneže u Rusiji, a danas smo posjetili Broadhaven u Walesu. I u budućnosti ćemo govoriti još o minimalno 3 susreta djece školske dobi sa neobičnim letjelicama i bićima koja su se dogodili po čitavom svijetu. Što je toliko interesantno i fenomenima koji se vole pojavljivati u blizini velikih skupina djece, ostaje nepoznato. Iako odgovore na ta pitanja možda imamo iz incidenta u Zimbabveu recimo, kojim smo govorili u ovom videu, kada su bića iz ovakvih letjelica ovoj djeci telepatskim putem prikazivala našu ne baš blistavu budućnost. Što je istina, a što laž u današnjem videu nije toliko važno jer mislim da nema nikakvih laži u iskazima ove djece. Ali ako nema laži, ostaje nam ogroman broj velikih nepoznanica. Ali unatoč tome, nema nikakve sumnje da su ova djeca doživjela nešto što su zapamtila za cijeli svoj život. Vi ste na Balkan UFO kanalu, mjestu gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!